Dobar dan svima i dobrodošli. Evo, Zrinka je napravila uvod, tako da ja neću dužiti s tim, nego ću odmah krenuti lagano sa predavanjem, s obzirom na to da je zapravo imamo dosta sadržaja kroz koji bih htjela proći. Predavanje se zove web pristupačnost u praksi zbog toga što će biti i riječi između ostalog i o tome kako smo mi u srcu se snašli po pitanju web pristupačnosti i zakona koji je nedavno stupio na snagu, odnosno do nekog vremena. Zbog same popularizacije weba i sve veće dostupnosti sadržaja putem web stranica i zapravo nevjerojatne važnosti za pristup informacijama, zadnjih 10 godina počinje se zapravo sve više i više obraćati pažnja na to kako webu pristupaju i koriste ga osobe s invaliditetom. Zbog toga što je riječ o skupini koja na drugačiji način zapravo pristupa web sadržajima. Cilj pristupačnosti je poboljšati iskoristivost tehnologije za sve korisnike, to znači uključuje i osobe s invaliditetom. Riječ je o širokom i interdisciplinarnom području koje uključuje i sve osobe koje sudjeluju u izradi weba, o tome ćemo govoriti nešto kasnije, znači nije riječ o području za koje su zaduženi samo web developeri, nego i content creatori i osobe koje unose sadržaj na web i tako dalje. Prvi formalni koraci u srcu su napravljeni pod krajem 2013. godine kada se počeo pripremati dokument pod nazivom Opće smjernice za prilagodbu web stranica osoba s invaliditetom, a objavljen je 2014. Prije toga su zapravo u pristupačnosti na nekakav manje formalan način sudjelovali razni developeri u srcu koji su unutar područja svog djelovanja se brinuli za vlastite web stranice i aplikacije. Zašto je web pristupačnost postala aktualna toliko u Hrvatskoj u zadnje vrijeme? Razlog je taj što je 23. rujna 2019. stupio na snagu zakon o pristupačnosti mrežnih stranica i programskih rješenja za pokretne uređaje tijela javnog sektora. Tako da su u principu prvo tijela javnog sektora došla na red, ali uskoro pretpostavljamo da će se možda donijeti nekakvi dodatne regulacije za pristupačnost svih web stranica. Sad nekoliko samo formalnih detalja koji možda nisu toliko bitni. Zakonom je preuzeta direktiva Europske unije, Europskog parlamenta i vijeća o pristupačnosti internetskih stranica i mobilnih aplikacija tijela javnog sektora. Ona se temelji na europskoj normi, znači Accessibility Requirements for ICT Products and Services, a europska norma sama proizlazi iz međunarodnog standarda WCAG, odnosno Web Content Accessibility Guidelines. Na temelju toga je između ostalog Gartner razvio smjernice za osiguravanje digitalne pristupačnosti koje su objavljene na stranicama Središnjeg ureda za razvoj digitalnog društva kao pomoć svima koji se zapravo žele prilagoditi svoje web stranice i biti u skladu sa zakonom. Što se tiče web pristupačnosti u srcu, srce u svojoj nadležnosti ima 63 weba, odnosno web aplikacije i mobilne aplikacije, a za njih 27 je procijenjeno da će ići u prilagodbu. Ostale nisu išle u prilagodbu ili iz razloga nerazmjernog opterećenja za srce ili nemogućnosti uređivanja izbornog koda, znači riječ je o nekakvim aplikacijama koje srce ne razvija. Inače, nerazmjerno opterećenje je nešto što je u zakonu navedeno. Gleda se zapravo koliko je moguće nešto izvesti unutar okvira organizacije, da li organizacija može na jednostavan način doći do rezultata i tako dalje, ima li dovoljan broj ljudi koji bi to mogli odraditi i slično. U srcu je sa svakim programerom koji je bio zadužen za jedan od ovih 27 webova održan online sastanak
na kojem je manje više objašnjeno što bi se trebalo prilagoditi, kako i zašto, i to je ono o čemu ćemo mi govoriti u ovom predavanju najviše. Održano je dodatno 6 online radionica za 65 djelatnika, 4 otvorene konzultacije, a nestrukturirana komunikacija odvijala se putem svih dostupnih komunikacijskih kanala. Projekt kao takav je trajao godinu dana, ali zapravo se nastavlja cijelo vrijeme i dalje kroz nadzor različitih web stranica, podršku i edukaciju. Tako da zapravo riječ je o projektu koji nikada zapravo neće završiti, što je zapravo možda i dobro. Web Accessibility Initiative, odnosno WAI, je inicijativa za web pristupačnost Worldwide Web Consortium, poznat je kao W3C. W3C je međunarodna zajednica, organizacija i pojedinaca koji zajednički stvaraju i razvijaju web standarde, znači ne samo standarde za web pristupačnost, nego općenito za web, web protokole i smjernice. Sama inicijativa služi tome da bi razvijala smjernice koje su međunarodni standard za web pristupačnost, o njima ćemo malo kasnije. Stvara materijale koji pomažu razumijevanju web pristupačnosti i implementaciju i osigurava da W3C standardi podržavaju pristupačnost. A Web Content Accessibility Guidelines je zapravo dokument koji je možda najvažniji u svemu tome, koji opisuje u detalje kako zapravo prilagođavati različite webove osobama s invaliditetom. On definira inače tri razine prilagodbe. Razina A su osnovne značajke, pokriva osnovne značajke pristupačnosti. Razina AA pokriva najveće zajedničke prepreke za osobe s invaliditetom i ona je u principu nešto čemu se najčešće webovi pokušavaju prilagoditi, dok razina AA, A, znači 3A, je najveća razina pristupačnosti i u određenim situacijama je zapravo jako teško postići tu najvišu razinu. Što se samih osoba s invaliditetom tiče, ovdje smo nabrojali neke kategorije osoba s invaliditetom, zapravo ono što ćete najviše sretati možda kada je u pitanju prilagodba weba. Znači, dijeli se na 4 skupine. Prva je osobe s oštećenjem vida, riječ je o slijepim i slabovidnim osobama, osobama koje možda ne razlikuju boje, osobama koje zapravo čak imaju nešto što mi ne doživljavamo kao invaliditet, ali to je osoba sa dioptrijom. I sad postoje situacije u kojima čak i takve osobe ulaze u ovu grupu. Zatim imamo osobe s oštećenjem sluha, riječ je o gluhim i nagluhim osobama. Također tu ulaze i osobe koje su gluhonjeme. Osobe s motoričkim poremećajima, to je jedno šira skupina u koju upadaju osobe s tremorom i drugim motoričkim poremećajima, osobe koje imaju nekakvih privremenih problema sa motorikom ili fizička ograničenja. Te zadnja skupina, osobe s teškoćama učenja i osobe s poremećajem koncentracije, to je također jedna dosta široka i raznolika skupina u koju upadaju između ostalog i osobe sa ADHD-om. Kako same osobe s invaliditetom pristupaju sadržajima na webu je relativno zanimljivo, pogotovo ako se niste prije susreli s tim. Na kakve probleme oni nailaze prilikom traženja informaciju? Informacije na webu zapravo važno je da znate na koji način sve osobe pristupaju digitalnim sadržajima kako bi mogli bolje razmišljati o stvarima koje trebate prilagoditi na vlastitim webovima. Dostupan je zapravo cijeli niz tehnologija i pomagala, a ovdje smo naveli samo neke. Naprimjer, osobe s oštećenjem vida će koristiti čitače ekrana. Jedan od poznatijih čitača, neki od poznatijih čitača su NVDA, JAWS i tako dalje. Koriste se tipkovnice i čitači za Braille-ovo pismo, povećala za zaslon i slično.
Za osobe sa oštećenjem sluha su izuzetno korisni transkripti svih audio-vizualnih sadržaja. Osobe s motoričkim poremećajima, ovisno o tome koliko imaju razvijenosti poremećaj, mogu koristiti stepen PAF slamke za upravljanje računalnim sučeljem. Znači, imaju nekakav sustav u kojem upuhuju i zapravo na taj način kontroliraju računalno sučelje. Postoje optička upravljanja računalnim sučeljem u kojima se zapravo korisnikovo lice snima i prati mu se pogled, te na taj način upravlja sučeljem. Dodatno je za osobe s motoričkim poremećajima korisno povećati prostor oko pojedinačnih elemenata navigaciji oko linkova i tako da i ikona kako bi mogli lakše na njih kliknuti. Osobe s teškoćama učenja i poremećajima koncentracije, njima je zgodno prilagoditi veličinu slova, znači povećati font na osnovnim web stranicama, osigurati posebne fontove, veće prorede, lijevo poravnanje i slično. Na, o tome ću vam kasnije malo više govoriti kad dođemo do samih smjernica. Što se tiče same provjere jesu li vaši webovi pristupačni ili ne, mi predložimo korištenje alata koje smo mi u Srcu koristili. Riječ je o tri add-ona za vaše preglednike. Kasnije ćemo ih pokazati u praksi kako se koriste, tako da neću sada prolaziti po njima, ali u prezentaciji imate linkove tako da ih možete skinuti. Postoje koncepti za ručnu provjeru pristupačnosti web stranica. Pregledava se kako zapravo web izgleda ili kako se može koristiti ako isključite slike, isključite zvuk, jako povećate font, smanjite rezoluciju ekrana, postavite stranice u crno-bijeli prikaz ili ga koristite bez miša. Znači, to je kombinacija pregledavanja webova za provjeru pristupačnosti je ono što zapravo je na kraju nešto što se mora raditi, budući da ne postoji nekakav automatizirani način kojim će se pregledati u potpunosti, odnosno proći kroz sve smjernice. Ono što je možda najvažnije, a što većina nas zapravo nikada neće uspjeti na jednostavan način, je zapravo testirati web s korisnicima s invaliditetom. Znači, zamoliti nekoga koji ima određenu kategoriju ili vrstu invaliditeta da prođe kroz naše web stranice, da provjeri sadržaj, kako dolazi do informacija, zadat mu zadatak i provjeriti koliko je njemu zapravo teško doći do neke informacije. Osim osoba s invaliditetom, vlasnici weba mogu imati koristi od prilagodbe weba zbog toga što će u krajnjoj liniji prilagodba weba za osobe s invaliditetom rezultirati i boljom semantikom i kvalitetnijom prilagodbom za tražilice, dakle riječ je o dobroj praksi. Mogu se izbjeći zakonske kazne, znači u Hrvatskoj za sada samo za tijela javne uprave vrijedi zakon, ali pitanje je što će biti dalje. Dodatno se može jačati brand zbog toga što implementiranjem web pristupačnosti se jača pozitivan dojam koji ostavlja pojedina tvrtka zbog toga što je između ostalog i inkluzivna. To je ono što je možda vlasnicima weba, pogotovo komercijalnih webova, najvažnije, povećava se doseg na tržištu. Znači, otprilike 15% svjetske populacije, dodatnih 15% svjetske populacije će moći koristiti vaše web stranice zbog toga što u tih 15% ulaze i osobe s invaliditetom, osobe s privremenim invaliditetom, na primjer osobe koje su ozlijeđene, pa onda imaju problem sa fizičkim korištenjem web stranica, osobe koje su izgubile naočale, ostale bez leća i slično. Dodatno u tu grupu od 15% ulaze i osobe koje imaju sporiju internetsku vezu, te osobe koje koriste stariju tehnologiju.
Sada ćemo preći na praktične smjernice. Smjernice smo podijelili, odnosno smjernice su podijeljene zapravo po kategorijama osoba s invaliditetom, s tim da postoje neke smjernice koje vrijede za sve. Naprimjer, ove tu praktične smjernice su vrijede za sve osobe s invaliditetom. Jedna od prvih je mogućnost preskakanja navigacije, odnosno skip to main content, i to u praksi izgleda ovako. Znači, ako se nalazite, ako otvarate tek nekakvu stranicu, na primjer, kada stisnete prvi tab, potrebno je da se pojavi ovaj tu link, skoči na glavni sadržaj. Ono što se događa kad kliknete na taj link je da se preskaču sve, da se preskače navigacija i sve ono što ne spada u glavni sadržaj, i obično je to shortcut do glavnog, recimo, naslova. Na primjer, ako kliknemo na neku vijest i stisnemo tab, ovaj tu skoči na glavni sadržaj, će nas baciti direktno na ovaj naslov i preskočit će kompletni header, navigaciju i sve ostale stvari koje osoba s invaliditetom možda ne želi ponovno na svakoj stranici čitati iz početka. Treba omogućiti jednostavnu promjenu veličine slova bez gubitka okolnog sadržaja, znači za osobe koje trebaju jako sebi povećati slova kad se uzumiraju ili povećavaju stranicu sa Ctrl plus, Ctrl minus, treba im i ostatak sadržaja biti dostupan, a ne da onaj glavni dio sa sadržajem, recimo, prekrije izbornike ili nešto slično. HTML forme trebaju biti dobro oblikovane, ikone bi trebale biti dovoljno velike i postavljene na takvoj udaljenosti jedna od druge da bi se omogućilo njihovo korištenje osobama s motoričkim poremećajem, na primjer, osobama s tremorom, Parkinsonovom bolesti i sl. Prilagodljivost, odnosno responzivnost stranica i aplikacija je jedna od stvari koja spada inače u dobru praksu, a automatsko prilagođavanje dizajna različitim dimenzijama uređaja ili preglednika zapravo omogućuje i osobama koje koriste različite asistivne tehnologije da lakše koriste web stranice. Prilagodba sadržaja je također vrlo važno, i ranije kada sam spominjala da je riječ o nekakvom interdisciplinarnom području, možemo reći da osobe koje zapravo stvaraju sadržaj za web moraju biti uključene u prilagodbu weba zbog toga što su one zadužene upravo za ovaj tu dio. Trebala bi se koristiti hijerarhija u naslovima, znači dosljedno, prepoznatljivo i jasno označavati razine naslova i podnaslova, zbog toga što to osigurava i lakšu navigaciju kroz sadržaje. Ono što je važno je da bi na stranici trebao biti samo jedan glavni naslov, znači naslov same stranice, a za sve ostale se dijelove sadržaja se mogu koristiti podnaslovi različite hijerarhijske razine. Na stranicama bi trebao biti dobar kontrast teksta i slike u odnosu na pozadinu. Trebala bi postojati opcija promjene kontrasta na stranici. Slike, grafovi i drugi grafički prikazi bi trebali imati prikladan tekstualni opis u altu, u alt atributu. Treba se izbjegavati korištenje teksta u obliku slika. Transkripcija videozapisa bi nekakva trebala postojati u slučaju da imate videozapise i mogućnost uključivanja titlova, s tim da su to zapravo dvije stvari koje biste trebali omogućiti. Znači, jedna je transkripcija, druga su titlovi. Zatim bi se jasno trebali označavati bljeskajući elementi koji mogu izazvati smetnje osobama s epilepsijom i drugim neurološkim smetnjama, te bi linkovi, odnosno poveznice, trebale biti opisne. Ja ću vam sada nekoliko ovih smjernica koje sam sada zapravo pročitala pokazati
isto kako izgledaju u praksi. Pa na primjer, sada ću vam ujedno pokazati i alate koje smo koristili. Znači ovdje imamo Chrome preglednik u kojem imamo instaliran Accessibility Evaluation Tool i na njemu možemo pogledati na primjer strukturu koja će nam reći gdje imamo hedere i gdje imamo recimo naslov H1. Znači mi smo sad na stranici jedne vijesti, ta vijest ima naslov i to je glavni naslov na ovoj tu stranici, on je označen sa HTML elementom H1. Svi ostali naslovi ovdje imamo tu sa strane H2, znači to je niža hijerarhijska razina, tako da kad osoba sa nekakvim čitačem, na primjer, prolazi kroz stranicu, ako želi skočiti na podnaslov ili nešto, može to napraviti tako što je glavni naslov označen sa H1, a podnaslovi sa H2. Na ovom istom alatu možemo pogledati eventualno i informacije o kontrastu. Ovdje javlja da postoje nekakvi problemi s kontrastom. Znači ovdje nije dovoljno dobar kontrast između ovog linka i pozadine. Da bi se mogla mijenjati, znači neke stranice imaju napravljene, evo recimo Središnji državni ured za razvoj digitalnog društva ima ovdje opciju prilagodba pristupačnosti i klikom na link prilagodba pristupačnosti automatski se mijenja kontrast na cijeloj stranici. Mi u srcu koristimo jedan widget koji smo razvili i uz pomoć njega možemo isto tako promijeniti kontrast. Znači ono što je važno je da sama osnovna stranica ima dobar kontrast između slova i pozadine kako bi bila čitljiva, ali nekim osobama je potrebno dodatno pojačati taj kontrast pa je to potrebno i omogućiti. Što se tiče opisa tekstova i linkova, opisa slika i linkova, slika i drugih grafičkih prikaza, ovdje možemo vidjeti inače kako bi to trebalo izgledati. Znači u pozadini u alt tekstu je označen opis te slike koji treba biti jasan i jednoznačan. Kasnije ćemo to još spomenuti. Dobro. Da vidim samo jesam li još nešto tu. Izbjegavanje korištenja slika u obliku korištenja teksta u obliku slika. Znači na ovoj tu stranici imamo primjer točno jedne slike koja na sebi ima i tekst. Ovo tu je znači poziv na nekakvo događanje na kojem je u nekakvom baneru napravljen i tekst. Ono što je potrebno je da na toj stranici postoji za bilo koji sadržaj koji nije čitljiv, odnosno koji je dio slike, da postoji i objašnjenje što na toj slici se zapravo nalazi. Zbog toga što osoba koja koristi čitač za stranicu, njoj će se pročitati samo informacija koja je u alt tekstu, a to je da je to slika ta i ta ili što se na njoj nalazi i tako dalje, ali joj se neće nužno pročitati i sadržaj koji se nalazi tekstualno na slici. Tako da bi ovakve slučajeve ili trebalo izbjegavati ili ako se koristi tekst na slikama, trebalo bi postojati
nekakav dodatan opis na stranici kako bi osobe koje ne mogu vidjeti slike zapravo mogle znati što je na samoj slici. Što se tiče poveznica, vrlo je važno da one budu opisne, odnosno da ne sadržavaju riječi kao što su, odnosno da se ne sastoje od riječi kao što su više ili pročitajte ili nešto slično, nego bi trebale biti razumljive same za sebe i izvan konteksta. Znači, ako imate nekakav link koji vodi na drugu stranicu, iz samog teksta linka bi trebalo biti jasno na koju stranicu on ide, odnosno čemu služi. Tako da u ovom tu slučaju imamo, recimo, link izložene postere u virtualnom okruženju. Iz toga je automatski jasno da kad kliknete na ovo ćete otići na stranicu gdje možete vidjeti postere. Možete razmišljati na način da ako stavljate različite linkove, da kada dođete na stranicu na kojoj ima više linkova, ako pročitate samo linkove koji su na toj stranici, trebalo bi vam automatski biti jasno gdje ti linkovi vode. Ako pak imate stranicu koja ima većinom linkove na kojima piše pročitajte ovdje, više, kliknite na itd. Kad dođete na tu stranicu i čitate samo linkove, vi ne znate gdje vas više ovdje kliknite zapravo vodi i zbog toga bi poveznice sve trebale, odnosno linkovi bi svi trebali biti napisani opisno. Ovo će biti važno zbog toga što osobe koje koriste čitače mogu odlučiti da im se pročitaju isključivo samo svi linkovi na stranici kako bi imale brži uvid u sadržaj stranice. Znači, kad osoba dođe na novu stranicu sa čitačem, umjesto da joj se čita apsolutno sav sadržaj, može napraviti brzi pregled stranice tako što će zapravo pročitati samo linkove koji se nalaze na toj stranici i zbog toga je ovo esencijalno. Isto kao i ovaj dio sa slikama o kojem smo ranije pričali, u kojem osoba koja ne vidi sliku mora znati šta je na slici da bi razumjela sadržaj stranice. Sada prelazimo na smjernice koje su vezane uz prilagodbu weba za osobe s oštećenjem vida. Njih u ovom predavanju imamo zapravo najviše, tako da ćemo prvo proći kroz njih. A kasnije ćete vidjeti da za druge kategorije osoba s invaliditetom se neke stvari ponavljaju, pa onda ćemo ih samo spomenuti, ali ih nećemo i opisivati. Znači, svakom elementu na stranici trebalo bi se moći pristupiti tipkovnicom. I trebalo bi biti omogućena interakcija s elementom putem tipkovnice. Naprimjer, kada je riječ o potvrdnim okvirima, poljima za uređivanje teksta i sl. Je li vaša stranica dostupna putem tipkovnice ili ne, možete provjeriti ako odete na bilo koju stranicu. I znači ponovo učitate stranicu i pokušavate se tabom kretati kroz tu stranicu. Znači, mi imamo sad tu prvo kretanje po izborniku, search, zatim gornji linkovi i onda dolazimo na sve ostale linkove u glavnom dijelu sadržaja. Kad prođemo njih, dolazimo do ovih linkova koji su u desnom dijelu i možemo pogledati i vezane vijesti, odnosno najnovije vijesti u ovom slučaju. Ako slučajno želite, došli ste na neki link koristeći tab, ali se želite vratiti na prethodni, možete koristiti Shift tab. Znači, to su sve standardne tipkovničke kratice za korištenje digitalnog sadržaja, ali u ovom slučaju su izuzetno važne zbog toga što neke osobe s invaliditetom, u ovom konkretnom primjeru osobe s oštećenjem vida, moraju moći na taj način pristupati web sadržaju. Zbog toga što se zapravo na taj način ponašaju i čitači. Znači, vi kad koristite čitač,
on vam prelazi sa jednog dijela na drugi dio sadržaja, isto kao kad vi koristite ovaj tab, samo što vidite vizualno rezultat koji se događa. Sve slike, grafovi i drugi grafički prikazi, to smo već spomenuli, u alt atributu trebaju imati prikladan tekstualni opis. Opis slika treba biti kratak s najvažnijim informacijama. Međutim, ako je sama slika ujedno i poveznica, odnosno link na neku drugu stranicu, onda je objašnjenje funkcije slike, a to je da je ona link, važnije od opisa sadržaja koji slijedi nakon funkcije. Tako da u slučaju da imate neku sliku koja vodi na drugu stranicu, reći ćete prvenstveno gdje taj link vodi. Treba se pobrinuti da je korištenje čitača za ekran optimalno, a u slučajevima u kojima čitač ne prepoznaje element ili netočno prenosi informaciju, informacija se može prenijeti i zvukovnim zapisom, na primjer kad je riječ o matematičkim formulama. Kao što sam već ranije rekla, ako želite provjeriti otprilike kako se čitači ekrana ponašaju bez da instalirate čitač, možete se koristiti tabom i prolaziti po cijeloj stranici i provjeravati kako se fokus kreće i na taj način otprilike funkcionira i čitač. Međutim, preporuka je svakako da se instaliraju i čitači zbog toga što na taj način dobivate uvid u korisničko iskustvo osobe sa oštećenjem vida, što nas zapravo puno više približava korisnicima koji imaju drugačije zahtjeve od nas i stvara nam dojam, mislim ne stvara nam dojam, trebali bi bolje razumjeti kako oni zapravo koriste web stranice. Trebali bi se na svim stranicama koristiti standardni formati datoteka koje čitači zaslona mogu jednostavno interpretirati. Riječ je o PDF-u, tekstu, HTML-u, Wordu itd. Zatim bi se trebalo bi se omogućiti jednostavno mijenjanje veličine slova i jednostavna navigacija bez gubitka okolnog teksta prilikom povećavanja slova. Mi u ovom slučaju također za takve neke stvari, znači, možemo koristiti i ovaj widget koji imamo instalirano. Isto tako biste trebali moći mijenjati veličinu slova sa Ctrl plus i Ctrl minus. Ali da ja pokažem. Znači, opet tu imamo povećaj veličinu fonta i kad se klikne povećavanje veličine fonta, zapravo font postane veći. Ovdje možemo poništiti veličinu i obično na widgetima koji se koriste obično postoji mogućnost povećavanja više ili manje. Recimo na središnjem državnom uredu imamo opciju najmanje veličina teksta i najveća. Opet, ako koristimo Ctrl plus, možemo uvijek dodatno povećati, znači zoomiranjem ta slova, tako da nam bude lakše čitati sadržaj. Odnosno, ako imamo bilo kakve poteškoće sa vidom i trebaju nam veća slova, sa Ctrl plus i Ctrl minus bi se to trebalo također moći napraviti. Zatim je potrebno omogućiti dodatne fontove za stranice, prvenstveno font pogodan za osobe s disleksijom. Trenutno ih je dostupno dosta različitih fontova, neki su besplatni, tako da nije više ni taj dio problem za riješiti, ali recimo ako tu kliknemo na disleksija, cijeli font se mijenja u nešto što je osobama s disleksijom lakše čitati. Kao što možemo, mislim, pretpostavljam da je vama kao i meni, u ovom trenutku vam zapravo postaje jasno koliko su ljudi različiti, jer meni osobno bi bilo puno teže koristiti sadržaj sa ovakvim fontom nego sa običnim, a nekim ljudima će to stvarno omogućiti puno, puno, puno jednostavnije
pristupanje informacijama na webu. Tekst bi trebao imati dobar kontrast u odnosu na pozadinu cijele stranice te opciju promjene kontrasta. Znači, važno je da zbog svih osoba koje koriste web stranice, sami tekstovi na web stranicama po defaultu imaju dobar, odnosno naglašen kontrast, ali zgodna je i ova opcija promjene kontrasta. Inače, u ovim alatima koje smo mi koristili, možete vidjeti ujedno i ako imate nekakve probleme sa kontrastima, onda vam se oni tu na ovoj stranici nema problema sa kontrastima. Možete vidjeti tu kakvi to problemi jesu. Samo da vidimo ima li ovdje što. Znači, tu postoje tri problema s kontrastom, samo trenutak da isključim ovaj crno-bijeli prikaz, odnosno okay. Uključim widget, znači Web Accessibility Evaluation Tool. E sad tu nema problema s kontrastom. Znači, problem nekakav s kontrastom postoji samo na ovoj stranici sa jačim kontrastom. Pod detaljima možemo vidjeti gdje se nalaze te. Znači, problem s kontrastom se nalazi u search baru. Jedan. Drugi je dole zato što je jedan link. Linkovi su kod prebacivanja u suprotni kontrast ostali u originalnoj boji fonta, pa evo javlja tu grešku. Osim ovog tu alata Wave, može se koristiti, odnosno mi smo koristili i WCAG Contrast Checker, koji javlja tu, recimo, kad postoji nekakva greška i opet kad kliknete tu, on vam označi crvenim gdje greška je. Ono što je, recimo, kod ovog alata zanimljivo je to što, budući da je WCAG-ov, on vam omogućuje, između ostalog, i da odaberete ovdje tu razinu pristupačnosti koju želite provjeriti. Pa ako stavite veću razinu pristupačnosti, onda se najčešće i povećava broj grešaka kada je kontrast u pitanju. Dodatno možete mijenjati prikaz stranice na način da vidite kako izgleda za osobe koje imaju color blindness. Pa možete vidjeti da se, recimo, ovdje tu promijenilo. Ovo je koja je osnovna boja bila, znači crvena, kako osobe sa tim poremećajima imaju, kako vide prikaz crvene boje. Jako su zgodni ovi alati, ima ih dosta na tržištu, odnosno dosta ih je dostupno. Neki su malo kompleksni, neki su manje kompleksni. Vi ćete vjerojatno pronaći oni koji su vama najzgodniji za korištenje. Ovaj WCAG Contrast Checker je službeni WCAG-ov. Web Accessibility Evaluation Tool je od WebAIM-a. Tako da su i različiti izbori za te dodatke koji se mogu koristiti. Postoje posebne stranice na kojima unesete URL vašeg weba i onda vam on da nekakvu, prođe kroz cijeli sadržaj i provjeri kakve greške imate, ali u principu ni jedan alat sam za sebe vam nije dovoljno dobar, odnosno ne možete se osloniti isključivo na alat. Trebate pregledavati i ručno webove. Ovo smo prošli. Padajući izbornici ne bi smjeli imati veliki broj opcija, to je inače neka logika. A prilikom otvaranja stranice bi trebali biti skriveni ili smanjeni. Što znači da ako imate padajući izbornik, on vam se ne bi trebao otvarati na stranici kao već otvoren, da mu se pod izbornici vide, nego zatvoren. Potrebno je osigurati da navigacija pomoću tipa tab i shift tab funkcionira.
zbog toga što se čitači ekrana kreću dijaloškim okvirima sekvencijalno, isto kao i navedena kombinacija tipki, to smo već prošli. Između izbornika i podizbornika ne bi trebao postojati prazan prostor, odnosno ne bi smio postojati prazan prostor, kako izbornik ne bi nestao ukoliko se mišem ne pomakne dovoljno brzo između izbornika i podizbornika. Ti pomaci mogu biti mali, pa osobama koje možda nemaju problema neće stvarati problem, ali za osobe s invaliditetom to može predstavljati poprilično veliki problem, tako da treba provjeriti. Kad jako sporo prolazite mišem između podizbornika, izbornika ili različitih stavki u podizborniku, da vam se, da vam ne bježi cijeli padajući izbornik. Fokus prikazivača na ekranu mora biti vidljiv i čitljiv čitaču ekrana. Kako to izgleda kad je on vidljiv, smo pokazali kad smo prolazili tabom i shift tabom po stranici, ali da još jedan put pokažem. Znači, ovdje tu sad imamo sivi okvir oko sadržaja, tu se vidi da ste u search baru. Kad dođe se na izbornik opet, znači fokus je vidljiv, s tim da je zgodno kad imate neku stranicu na kojoj radite, zgodno je da taj fokus bude što vidljiviji. Znači, vi u bilo kojem trenutku kad se krećete tabom po stranici i negdje zapnete, bilo bi zgodno da na jednostavan način možete primijetiti gdje ste u tom trenutku na stranici. Trenutno neaktivni elementi ne bi smjeli biti u fokusu, što je logično. Potrebno je izbjegavati korištenje drag and drop elemenata, znači ukoliko imate bilo kakvu potrebu za rješavanjem određenih zadataka, tipa spojite dvije stvari ili nešto tako, a koristite drag and drop elemente za to, bilo bi dobro da imate i alternativu. Znači, ne morate vi samo zbog prilagodbe weba isključiti osnovni način rješavanja nekakvih zadataka ili akcija na vašem webu, ali trebate razmišljati o tome postoji li alternativa za određene kategorije osoba s invaliditetom. Posebni blokovi s tekstom i drugi elementi koji nisu stalno prikazani bi se trebali otvarati isključivo dodirom, znači ili klikom miša, a ne prelaskom pokazivača preko gumba. Ili bi trebali biti stalno prikazani. Znači, najčešće imamo kad je riječ o harmonikama ili nešto slično, ne bi se harmonike trebale, znači, nikako otvarati i zatvarati samim time što prelazite mišem preko njih, nego isključivo klikom. A ako se koriste posebne boje za označavanje teksta koji se želi naglasiti ili za označavanje poveznica, onda treba koristiti i dodatne oznake poput podcrtavanja. Naprimjer, mi imamo specifičnu situaciju da na web stranicama srca koristimo na osnovnom prikazu boju za prikaz linkova, ali zbog toga, znači, kao što možete vidjeti, znači, ovo tu je link koji se ne vidi dok se ne pređe mišem preko njega. Ali ako uključite ovaj tu widget, možete označiti opciju podcrtaj linkove i onda će se uz pomoć te opcije svi linkovi, znači i ovi gore i tu i linkovi u tekstu, podcrtati i na taj način biti lakše uočljivi. Znači, ako pogledate gore na ovaj glavni izbornik, kad ja isključim podcrtaj linkove, to izgleda kao običan tekst dok se ne pređe mišem preko njega, ali ako uključim podcrtajte linkove, onda su linkovi stalno podcrtani. Ovo smo već spomenuli, znači poveznice trebaju biti opisne, moraju pružati informaciju o sadržaju koji se nalazi iza njih, što znači da bi trebalo izbjegavati izraze kao više, ovdje i slično. I jedna od stvari, ako vi niste osoba koja unosi sadržaj na tekst, nego ste recimo
Developer, važno je raditi sa ljudima koji se brinu za sadržaj na stranici, jer oni moraju zapamtiti ove neke detalje koji čine jako veliku razliku u tome je li web prilagođen ili ne, a to je da kod kreiranja i unošenja sadržaja prebacuju linkove iz više ovdje slično ili linkove koji su URL-ovi u nekakav tekstualni opisni oblik koji će onda imati smisla i biti razumljiv već prilikom čitanja. Video zapisi imaju zvučni ili tekstualni opis, znači čitači ekrana ne prepoznaju titlove, stoga je neophodan i transkript teksta. Ponekad je jako dobro ako imate recimo video zapis na kojem, u kojem postoji određena radnja koja nije popraćena dijalogom, onda bi u tom transkriptu trebalo biti i to opisano. Na primjer, ako se nalaze u videu dvije osobe koje ne pričaju, jedna osoba drugoj predaje dokument, onda bi se trebalo i to navesti. Same kontrole na video sadržajima, odnosno gumbi, bi trebali imati zvučni ili tekstualni opis na hrvatskom jeziku i jasno trebaju biti označeni gumbi koji služe za pokretanje, koji služe za zaustavljanje, te kojim se načinom ili gumbom korisnik može vratiti na tekst koji je prethodio ili slijedi nakon video materijala. YouTube ima dobro pokriven ovaj dio, tako da ako kojim slučajem koristite video sadržaj koji ste prethodno uploadali na YouTube, onda vam je taj dio automatski riješen. Mislim, morate vi dodati svoje titlove i morate na stranicu dodati i transkript, ali što se kontrola tiče, tu je dobar. Dinamički sadržaj se treba moći zaustaviti, odnosno pokrenuti, proizvoljno na zahtjev, a ne da ovisi o brzini čitača ekrana. Zatim kad imate stranice s popisom, s popisima, znači ako imate veliki broj vijesti i onda dole imate paginaciju koja ide sa jedne stranice vijesti na drugih ili kad izlistavate neke proizvode ili slično, bi trebalo biti popis bi trebao biti označen sa HTML kodom list, iznad kojeg je postavljen naslov u headeru zbog brže i uočljivije navigacije. Ako se koristi vizualna provjera i potvrđivanje, odnosno ako koristite Capture, trebate imati i alternativnu auditivnu provjeru. Znači morate omogućiti da se koristi ili vizualna ili auditivna captcha. Informacije o preuzetom ili još nepreuzetom sadržaju trebaju biti vidljive u sam naslov sadržaja, a ne tek prilikom otvaranja sadržaja. Što znači da ćemo zapravo kad imamo popis nekakvih dokumenata, stavit ćemo link na dokument, ali ćemo također i naglasiti da je riječ o PDF dokumentu koji je velik toliko i toliko. Odnosno, da ovdje su samo PDF-ovi, znači bilo bi korisno najaviti i o kojoj vrsti sadržaja je riječ, kojoj vrsti dokumenta i koliko je sadržaj velik. Znate da smo ranije spominjali kakvu korist vlasnici weba imaju od accessibility-a, pa evo recimo u ovom slučaju opet osobe koje imaju sporiju internetsku vezu ili teže pristupaju sadržajima na webu mogu vidjeti u opisu linka automatski, odnosno u linku mogu vidjeti automatski koliko im treba prometa za preuzimanje tog sadržaja. A zgodno je recimo i za osobe s oštećenjem vida zbog toga što one kad dođu i čitaju link, automatski im se javi da je taj link dokument i koliko je velik. Što se samog HTML-a tiče, odnosno HTML koda, potrebno je pratiti isto dobru praksu, što znači da kao glavne elemente stranice ne bi trebalo koristiti div elemente, nego znači semantičke elemente. Header, footer, nav, section, article, aside, što je inače dobra praksa, ali čitači ekrana će puno lakše prepoznati značenje pojedinog elementa i reći će korisniku koji koristi
čitač, da mu je navigacija tu, da mu je header tu i tako dalje, dok da se koriste samo divovi ne bi postojala nikakva hijerarhija u organizaciji HTML elementa. Svakoj stranici bi trebalo postaviti naslov unutar HTML elementa title. Tablice bi trebale imati, a to bi bilo izuzetno korisno, u naslovu naslov tablice u elementu caption, a naslove stupaca unutar elementa th. Dodatno, trebalo bi izbjegavati u potpunosti korištenje tablica za prikaz netabličnih podataka. Znači, nikako se web stranice ne bi trebale organizirati kroz tablice, nego kroz strukturalne ove semantičke elemente u HTML-u, a u samim tablicama bi trebali biti isključivo tablični podaci. Što se tiče teksta, važno je koristiti hijerarhiju naslova, to smo već spomenuli zašto i kako, a za odlomke teksta p elemente. Za naglašavanje manjih dijelova teksta bi trebalo koristiti strong i m elemente umjesto b i i elemenata, što znači opet dobra praksa, HTML5, semantički elementi, to je nešto što bi trebalo biti. Većina CMS-ova danas zapravo i koristi automatski strong i m umjesto b i i, ali trebalo bi provjeriti za svaki slučaj, tako da krajnji korisnici koji unose sadržaj na web ne moraju ručno to ispravljati ili razmišljati o tome. Pardon, content creatori, zapravo osobe koje održavaju web. Za tekst treba koristiti jednostavne i čitljive fontove bez serifa, što je jako važno i to je nešto što se generalno provlači kroz sav elektronički sadržaj, znači fontove poput Arial, Verdana i sličnih. Sav tekst treba biti poravnat lijevo, a veličina fonta bi trebala biti 12 pointova, ekvivalent bi bio 16 piksela. Za provjeru veličine fonta mi smo koristili jedan zgodan alatić koji se zove What Font. I kad kliknete na njega, znači to je isto add-on za browser, kad kliknete na njega možete doći na bilo koji dio stranice iznad pojedinog teksta i ako kliknete na njega, on će vam reći koji je font, iz koje obitelji i njegova veličina. Recimo ovdje imamo veličinu 20 piksela, a kod običnog teksta imamo veličinu 15 piksela. Znači, preporuka je koristiti fontove koji su ekvivalent 12 pointova, što bi bilo 16 piksela, ali vi možete normalno to mrvicu regulirati prema onome kako vam to vizualno paše. Važno je recimo ne ići ispod 14 piksela, zato što je to stvarno za današnje standarde sitno. Vrstu fonta treba moći mijenjati u font pogodan za osobe s disleksijom, to smo već pokazali. Što se tiče dokumenata, isto bi trebalo voditi računa o tome da vam i dokumenti budu pristupačnosti. Pa recimo za Word, odnosno za tekstualne dokumente, bi opet trebalo koristiti fontove bez serifa, znači Arial, Verdana i slično, tekst poravnati lijevo, veličinu fonta opet da bude otprilike 12 pointova u tiskanim materijalima i omogućiti, odnosno ne možete omogućiti da se font mijenja u font pogodan za osobe s disleksijom, zato što to ovisi o korisničkim postavkama na računalu. Kod PDF-a je potrebno osigurati optimalnu pristupačnost. Preporuka je da PDF dokumente radite izvozom iz izvorišne datoteke uz odabir opcija za pristupačnost, što većina alata sad ima. Naprimjer, u Wordu će biti opcija ili Best for Electronic Distribution and Accessibility, odnosno Optimize for, i dodati strukturu tagova za pristupačnost. Ono što je jako važno napomenuti da PDF-ovi koji su nastali skeniranjem tiskanih dokumenata nisu pristupačni. Znači, vi možete napraviti skeniranjem pristupačan PDF dokument ako ćete ga OCR-ati, ali u suprotnom taj PDF neće biti pristupačan. Što se tiče prilagodbe weba za osobe s oštećenjem sluha, važne su neke stvari koje su malo drugačije nego za osobe s oštećenjem vida.
Što znači da bi audio i video materijali trebali imati prikladne titlove, to smo spomenuli, opise ili prijepise, te snimku prijevoda na hrvatski znakovni jezik. Ako možete, znači ako imate sredstva da svakom svom audio i video materijalu napravite snimku prijevoda na hrvatski znakovni jezik, to bi bilo idealno. Međutim, ako ste, ako morate pratiti zakon, a ne možete to napraviti, onda se možete pozvati na nerazmjerno opterećenje. Zbog toga što recimo niste planirali financije za snimku prijevoda za hrvatski znakovni jezik za ovu godinu i slično. U tekstovima bi se trebao koristiti jednostavan i razumljiv jezik. Ono što recimo ja nisam znala, ali sam naučila tijekom ovog vremena, je da gluhonijeme osobe zapravo ne koriste hrvatski jezik. Oni koriste hrvatski znakovni jezik koji ima drugačiju strukturu i drugačija pravila od hrvatskog jezika. Što znači da je njima hrvatski jezik zapravo drugi jezik, nije im materinji, i zbog toga je potrebno da tekstovi koji se objavljuju na web stranicama budu što jednostavniji i da jezik bude što razumljiviji. Isto vrijedi i za osobe, kasnije ćemo vidjeti, sa poteškoćama u učenju i koncentracijom, tako da je to još jedna stvar u koju morate uključiti osobe koje izrađuju sadržaj za web, odnosno objavljuju sadržaj na webu. Oni trebaju biti svjesni toga da sadržaj koji će se stavljati na web mora biti što jednostavnije napisan i što razumljiviji. Na stranicama koje imaju puno teksta bilo bi dobro umetnuti slike koje su povezane sa sadržajem da se malo to razbije i da bude bolje opisano, a u sadržaj se trebaju koristiti ikone ili drugi grafički sadržaji koji olakšavaju razumijevanje. Što se tiče osoba s motoričkim poremećajima, njima bi se trebalo omogućiti da su im ikone dovoljno velike i postavljene na dobroj udaljenosti teksta jedno od druge, što znači da mora postojati određeni prostor između njih, da posebni blokovi s tekstom i drugi elementi koji nisu stalno prikazani da se otvaraju opet dodirom, odnosno klikom miša, a ne prelaskom miša preko gumba. Da se može odabrati font isto na način da se klikne na odabir fonta, a ne da se prelazi mišem iznad toga, i da ne postoji ograničeno vrijeme za unos podataka, ako to nije baš neophodno. A u slučaju da postoji, onda korisnici, da bude dovoljno dugo da korisnici koji imaju poteškoća s motorikom stignu obaviti unos tih podataka. HTML forme trebaju biti dobro označene i mora se omogućiti jednostavno i logično kretanje po stranici, što znači kad imate formu da će se po formi kretati sekvencijalno. Omogućava se korištenje tipkovnice kao alternativnog načina izvršavanja zadataka, čija je izvedba mišem teška osobama s motoričkim poteškoćama i tako dalje. Znači to je nešto gdje se osobe s motoričkim poremećajima i osobe s oštećenjem vida preklapaju. Izbjegava se opcija automatskog listanja sadržaja ili je uz nju ponuđena posebna alternativna opcija. Ako imate slajdere, banere i slično, obavezno morate omogućiti da se to i zaustavi. Vizualni fokus indikatora treba biti uključen na stranici, znači treba se vidjeti gdje se nalazite, u kojem trenutku na stranici. Što se tiče prilagodbe za osobe s teškoćama učenja i osobe s poremećajem koncentracije, važno je izuzetno da sadržaj stranice bude jasno i konzistentno organiziran, što znači da ako imate određenu navigaciju, ona bi se trebala ponavljati na jednak način na svim stranicama i podstranicama. Znači mora biti konzistentno. Tekstualni dio se opet treba podijeliti u manje blokove i odijeliti praznim prostorom, dodati slike i tako dalje kako bi sadržaj bio pregledniji i jasniji. U tekstovima se treba koristiti jednostavan i lako razumljiv jezik, znači ovo nam se ponavlja. Vrsta fonta se mora mijenjati u font pogodan za čitanje osobama s disleksijom, o tome smo već pričali. Audio i video materijali se moraju moći isključiti, a te trebaju biti dostupni alternativni načini prezentacije informacija.
Na primjer, za tekstove bi trebali postojati audio zapisi, za audio i video sadržaj, tekstualni opisi itd. Zbog toga što recimo osobe koje imaju teškoće u učenju ili poremećaj koncentracije, vi ne možete predvidjeti na koji način će toj osobi biti lakše prolaziti kroz sadržaj. Mi smo spominjali ovaj tu widget koji mi na srcu koristimo, koji osigurava nekoliko smjernica, znači to je promjena veličine fonta, kontrasta, fonta fonta za disleksiju i podcrtavanje poveznica za bolje uočavanje. U principu ti widgeti neće rješavati sve probleme koje imate sa stranicom, ali će rješavati određeni veliki dio problema i na način što ćete uključiti neki widget na vašu stranicu, ćete zapravo riješiti veliki dio ovih osnovnih problema koje imate sa prilagodbom weba za osobe s invaliditetom. Postoje različiti widgeti koji su dostupni besplatno za preuzimanje, tako da uz malo googlanja u principu možete doći do nekog widgeta koji ćete uključiti na svoju stranicu. Hvala vam lijepo, znam da sam malo prešla vremenski. Na zadnjoj stranici imate popis tečajeva koji su dostupni. Svakako bih preporučila tečaj na EDEX-u koji je V3C napravio. Izuzetno je dobar za razumijevanje problematike, razumijevanje kako osobe s invaliditetom koriste web i slično, tako da svakako preporuka, a inače ako budete trebali pitati nešto, bilo šta kasnije, možete poslati upit ako vam treba informacije na pristupačnost@srce.hr.